Ovako, moje ime je Miren Čubrić, fotografijom se bavim unatrag već 5 godina. Moja prvobitna želja čak za fotografijom je bila umjetnička, ali kako u ovoj državi ne ide to, krenuo sam u komercijalnu sferu, tako da je ovo meni praktički prva izložba. I ovo je prvi put zapravo da sam si mogao financijski omogućiti da nešto izlažem. Ideja za izložbu je nastala prošle godine. Tamo negdje se zakuhavalo, ako se ne varam, na Bliskom istoku, a u prvom mjesecu je to sve buknulo, a meni čak oko 12. mjeseca pala ova ideja vezana uz te konflikte koji su zapravo neminovni među ljudima. Baza ideje je zapravo konflikt koji je svakodnevno prisutan, a u situacijama kao što je rat, onda tek izlazi na vidjelo. Moje neko mišljenje je zapravo da mi konstantno jesmo u društvu koje je u konfliktu jedni sa drugima i sami sa sobom. I jedina razlika zapravo je u tome što u jednom trenutku ljudi počnu nositi puške. I tada to nazivamo ratom. A inače, možemo nazvati to i međuljudskim odnosima koji su jako na lošim bazama izgrađeni. I onda zapravo ta ideja je počela tako se razvijati. Vojnici, ovi plastični su zapravo primjer jednog malog detalja u cijelom društvu. Inače, ovo su dječje igračke. Znači, za 39 kuna ovo može dijete kupiti ili roditelj djetetu u dućanu i već od malih nogu može kreirati svoje scene rata. Tako da, ono, mislim da je ono što sam na početku htio reći je zapravo da taj rat je tu prisutan. Samo je pitanje na koji način će se manifestirati i kada će baš postati realni rat. Bi li nam cilj kao društvu trebao biti da se mala djeca ne igraju rata? Pa, mislim da bi trebalo malu djecu naučiti igrati se. U stvari ne. Mi bi njih, od njih trebali učiti kako se igra, a ne i dati ova naša, oprosti, izrazu sranja, da se sa time igraju. Jer uglavnom, ovo su kreacije odraslih. Ne vjerujem da bi malo dijete izmislilo čovjeka sa puškom. Mislim da su oni puno benigni od toga. Odabrao si crno-bijelu tehniku, postoji neka poseban razlog? Pa jednim dijelom je financijske prirode, znači jeftinije razvijati, a drugim dijelom se može dobiti taj neki efekt koji nema na ovaj color fotografija, to je taj osjećaj zapravo da je malo starija fotografija. Čak neke od ovih scena, recimo tamo u kutu jedna je, koje meni osobno izgleda kao Prvi svjetski rat. I htio sam dobiti taj neki osjećaj s jedne strane bezvremenog, a s druge strane jako prisutnog. Pa zato je bila ta crno-bijela fotografija, a tehnika je malo i dorađena da izgleda još malo starije neke. Osim samih fotografija, ovdje između njih možemo vidjeti i modele. Jesu li to isti vojnici koji se nalaze na fotografijama? Da, to su znači isti vojnici, to su modeli s kojima se fotografiralo. I jedino što zapravo sam koristio još jedna lampa koju imam čak tu sa sobom. I to je cijela kulisa ovih, svih ovih fotografija, tako da treba malo volje, fotoaparat i mašta. I dobro, vojnici. Oni su na sunce poslagani ovdje? Neke od scena su posložene tako da repliciraju samu scenu na fotografiji, a dosta njih je na sunce poslagano, znači u prostoru, da se dobije neki osjećaj sve prisutnosti tih malih vojnika. Do kada izložba ostaje otvorena? Sljedećih tjedan dana je otvorena. Dobrodošli svi koji žele vidjeti, koga interesira. Nadam se da će ono jedan dio toga što sam rekao moći sami vidjeti. Ili još bolje, nek vide nešto što ja ne vidim.